Najveći poznati komad koralja otkrili su znanstvenici tijekom istraživačkog putovanja u jugozapadnom Tihom oceanu. Najveće životinje na zemlji, plavi kitovi, vratili su se kako bi naselili tropske vode, gdje su prije samo nekoliko desetljeća bili istrijebljeni. Ocean se čini beskonačnim, drevni svijet u kojem sunčeva svjetlost umire, pritisak drobi čelik, a život evoluira u oblike koji prkose mašti. Ipak, s vremena na vrijeme kamera zabilježi nešto što nas podsjeti koliko malo zapravo razumijemo. Znanstvenici su otkrili smiješno stvorenje u Indijskom oceanu. Stvorenja dulja od aviona, lovci s očima veličine tanjura za večeru i organizmi koji se ponašaju poput živih galaksija tiho plutaju ovim prostorom. Svaki susret kratki je prozor u svemir, izgrađen na tami i golemim razmjerima. Danas se spuštamo u te dubine kako bismo upoznali 15 divova, neke graciozne, neke zastrašujuće, ali sve izvanredne, čije postojanje otkriva koliko je naš planet još uvijek divlji, moćan i tajanstven. Broj 15. Plavi kit. Plavi kit kreće se oceanom poput živog kontinenta, a otkucaji njegova srca odjekuju snagom udaljenog bubnja. Čak i kada izroni pokraj istraživačkog broda, razmjeri se čine gotovo nemogućima za pojmiti. Njegov mlaz diže se poput pare iz napuklog gejzira. No možda je njegova najzapanjujuća osobina zvuk. Poziv plavog kita može premašiti 180 decibela, dovoljno snažan da putuje stotinama milja kroz morsku vodu. U dubini ti niskofrekventni impulsi djeluju poput svjetionika, omogućujući jedinkama da komuniciraju preko čitavih oceanskih bazena. Svaki susret podsjeća znanstvenike da je najveća životinja na zemlji ujedno i jedna od najtiše povezanih. Broj 14. Divovska pacifička hobotnica. Divovska pacifička hobotnica djeluje gotovo kao da je stvorena za misterij, provlačeći se kroz grebene i stjenovite pukotine tijelom koje se može urušiti u oblike kakve nijedan kralježnjak ne bi preživio. Ronioci često opisuju trenutak kada joj se krakovi razmotaju kao istovremeno jeziv i očaravajući, dok svaka prijanjaljka hvata s namjernom inteligencijom. No, upravo njezin najviše zadivljuje istraživače. U laboratorijskim istraživanjima jedinke su rješavale mehaničke zagonetke s više koraka, pamtili rješenja tjednima i čak prepoznavali određene ljude. Ta kognitivna snaga, uparena s vještinama kamuflaže, toliko preciznima da oponašaju teksturu i svjetlost, čini hobotnicu jednim od najprilagodljivijih lovaca oceana, životinjom koju jednako definiraju inteligencija i oblik. Broj 13. Sifonofor. Sifonofor lebdi kroz dubine poput živog zvježđa, a njegovo dugo, prozirno tijelo svijetli nježnim pulsovima bioluminiscencije. Na prvi pogled djeluje kao jedan organizam, ali svaki svjetlucavi segment zapravo je specijalizirani zoid koji savršeno koordinirano djeluje kao dio kolektivnog superorganizma. Neki osiguravaju kretanje, drugi hvataju plijen, a treći probavljaju hranu za cijelu koloniju. Ono što znanstvenike najviše zadivljuje jest učinkovitost. Određeni sifonofori posjeduju otrovne strukture za hranjenje sposobne paralizirati plijen jednak njihovoj ukupnoj masi. U tami gdje je energija oskudna, to sifonofora čini jednim od najnevjerojatnijih, ali i najuspješnijih predatora dubokog mora. Broj 12. Kolosalni koralj. Kolosalne koraljne strukture uzdižu se s morskog dna poput potopljenih gradova, građene zrno po zrno bezbrojnim sitnim polipima tijekom stoljeća. Ronioci često opisuju iskustvo plivanja pokraj jedne kao prolazak pored drevne tvrđave, čiji su grebeni oblikovani olujama, strujama i samim vremenom. Svaka kolonija pruža utočište čitavim ekosustavima, nudeći zaklon ribama, rakovima i beskralješnjacima koji ovise o njezinu labirintu pukotina. No ti divovi čine i više od oblikovanja staništa. Njihovi kosturi sadrže prstenove rasta, prirodne arhive koje znanstvenicima omogućuju rekonstrukciju stoljeća oceanskih temperatura i promjena u okolišu. U jednom koralju može tiho biti pohranjena klimatska povijest generacija, očuvana u kamenu. Broj 11.
Ulješura. Ulješura se spušta u dubine sa smirenošću iskusnog istraživača, klizeći ispod valova sve dok svjetlost ne nestane, a pritisak ne naraste do razorne razine. Ovdje lovi kolosalne lignje i druga dubokomorska bića, vođena klikovima eholokacije koji odjekuju poput podvodne grmljavine. Ti zvukovi nisu samo glasni, stvara ih najveći biološki generator zvuka ikad otkriven, sposoban emitirati impulse dovoljno snažne da omame ili čak ubiju plijen na maloj udaljenosti. Bitke između kitova i divovskih lignji ostavljaju ožiljke po njihovoj koži, dokaze susreta koji se odvijaju u tami daleko izvan ljudskog dosega, gdje ovaj predator vlada bez premca. Broj 10. Golijat kirnja. Golijat kirnja nadvija se u sjenama grebena i brodoloma poput strpljivog čuvara, a njezino se masivno tijelo stapa sa strukturom sve dok se iznenada ne pojavi zapanjujućom brzinom. Ronioci često pamte trenutak kada joj se golema usta otvore, stvarajući vakuum koji uvlači plijen prije nego što uspije reagirati. Unatoč veličini, ova riba oslanja se na prikradanje umjesto na potjeru, štedeći energiju u toplim obalnim vodama. Tijekom sezone parenja komunicira niskofrekventnim, tupim udarcima, dovoljno snažnima da vibriraju u prsima ronioca, signalizirajući suparnicima i privlačeći partnere. Ti rezonantni zvukovi koji se kotrljaju kroz mutnu vodu otkrivaju kako ovaj nježni div vlada teritorijem bez agresije. Broj 9. Grenlandski morski pas. Grenlandski morski pas kreće se kroz arktičke dubine drevnom sporosti, a njegovo mirno klizenje oblikuju ledene temperature i ogroman pritisak. Njegova koža nosi sablasnu teksturu, a bezizražajne oči daju mu bezvremensku, gotovo prapovijesnu prisutnost. No njegovo pravo čudo skriveno je u biologiji. Radiokarbonsko datiranje proteina u leći oka otkrilo je jedinke koje su započele život početkom 1600 godina, što znači da neki danas živi primjerci mogu biti stariji od izuma teleskopa. Ta izvanredna dugovječnost čini ga najdugovječnijim kralježnjakom ikad otkrivenim. Hraneći se ribama, tuljanima i strvinom, uspijeva u tami, slijedeći ritam stariji od većine ljudskih civilizacija. Broj 8. Mola mola. Mola mola pluta ispod valova poput lutajućeg monolita, a njezino okruglo, spljošteno tijelo djeluje gotovo nevjerojatno za kretanje. Sa svakim sporim zamahom svojih izduženih peraja klizi kroz tople struje u potrazi za meduzama, svojim glavnim, ali energetski skromnim izvorom hrane. Unatoč toj skromnoj prehrani može narasti do izvanredne veličine, ponekad težeći više od pick-up kamioneta. No njezin pravi biološki spektakl događa se tijekom razmnožavanja. Ženka mola mole može odjednom otpustiti procijenjenih 300 milijuna jajašaca, najveći broj koji proizvodi bilo koji kralježnjak na zemlji. Većina nikada ne preživi, ali ta zapanjujuća brojnost osigurava opstanak vrste. Broj 7. Divovska fantomska meduza. Divovska fantomska meduza lebdi u dubinama poput plutajuće prikaze, a njezino valovito zvono blago svijetli dok se kreće kroz vodu koju sunčeva svjetlost nikada ne dodiruje. Njezine duge, trakaste ruke vuku se iza nje u valovitim slojevima, stvarajući nestvarnu siluetu koju dubokomorske kamere bilježe samo u rijetkim prilikama. Za razliku od tipičnih ticala meduza, ove ruke tvore ljepljive, valovite površine prekrivene specijaliziranim žarnim stanicama koje mogu iznimno učinkovito zarobiti prolazeći plijen. Budući da su opažanja tako rijetka, gotovo sve o ovoj vrsti ostaje misterij, njezini obrasci lova, životni vijek i brojnost populacije nepoznati su, ostavljajući znanstvenicima samo kratke očaravajuće poglede na stvorenje stvoreno za tamu. Broj 6. Divovska lignja. Divovska lignja živi u svijetu izvan sunčeve svjetlosti, gdje pritisak raste, a tišina vlada. Stoljećima je postojala samo u pričama mornara, a njezina duga ticala poticala su mitove o morskim čudovištima, koja vuku brodove u dubine.
moderne kamere napokon su je snimile živu, otkrivajući okretnog predatora naoružanog golemim očima, najvećima u životinjskom carstvu, osmišljenima da uoče slabe bljeskove bioluminiscencije koje stvaraju planktoni kada ih ulješure uznemire tijekom lova. Ti kratkotrajni bljeskovi pomažu lignji da predvidi približavanje opasnosti. S hranidbenim ticalima, obloženima oštrim kukama, hvata ribe i manje lignje, ostavljajući ožiljke na ulješurama koje izranjaju kao dokaz drevnih bitaka. Broj 5. Kitopsina. Kitopsina se kreće toplim oceanima poput nježnog titana, a njezina široka usta filtriraju oblake planktona i ribljih jaja, dok sunčeva svjetlost treperi preko njezine uzorkovane kože. Plivači često opisuju trenutak kada prođe pokraj njih kao nestvaran, ogromna silueta koja klizi s potpunim mirom. Svaka jedinka nosi jedinstveno zvježđe bijelih točkica, što znanstvenicima omogućuje praćenje njezinih kretanja kroz čitave oceanske bazene. Jedna kitopsina zabilježena je kako migrira više od 8000 milja preko Tihog oceana, pokazujući zapanjujuću izdržljivost za životinju koja se hrani mikroskopskim plijenom. Njezina mirna prisutnost podsjeća istraživače da čak i najveća riba na zemlji preživljava zahvaljujući strpljenju, a ne grabežljivosti. Broj 4. Atlantski golemi morski pas. Atlantski golemi morski pas uzdiže se prema hladnijim površinskim vodama s golemim ustima širom otvorenima, polako plutajući dok filtrira guste oblake planktona. Unatoč kolosalnoj veličini i razjapljenim čeljustima, ne predstavlja prijetnju ljudima, krećući se smirenim, gotovo meditativnim ritmom. Ipak, njegovo ponašanje skriva neriješenu zagonetku. U određenim razdobljima godine ovi morski psi okupljaju se u dugim, usklađenim formacijama poznatim kao vlakovi morskih pasa, pri čemu jedinke slijede jedna drugu kilometrima. Znanstvenici još uvijek ne znaju označavaju li te linije udvaranje, strategiju migracije ili društveno povezivanje, ali sinkronizirano kretanje upućuje na razinu organizacije rijetko viđenu kod divovskih filtratora. Broj 3. veslonoša. Kada ga oluje ili struje potisnu prema gore, njegova jarko-crvena leđna peraja i zmijoliki oblik rasplamsaju drevne legende o morskim zmijama. No iza mitologije krije se izvanredna biologija. Duž cijele duljine tijela veslonoša ima specijalizirane mehanoreceptore koji otkrivaju suptilne vibracije u vodi, omogućujući mu da osjeti poremećaje, uključujući seizmičku aktivnost, mnogo prije nego što dosegnu površinu. Ta osjetljivost može objasniti zašto se veslonoše ponekad pojavljuju prije potresa, izranjajući iz dubina koje rijetko napuštaju. Broj 2. Japanski pauk rak. Japanski pauk rak kreće se morskim dnom poput sporog, promišljenog stroja, a njegove noge protežu se šire od visine većine ljudi. U prigušenom svjetlu dubokih obalnih voda njegovi dugi udovi i oklopljeno tijelo stvaraju gotovo prapovijesnu siluetu. Strpljivo strvinari, hraneći se mrtvim životinjama i sitnim stvorenjima koja se talože na oceanskom dnu. No, njegova strategija preživljavanja uključuje i izvanredno ponašanje, krpanje egzoskeleta. Ovi rakovi namjerno pričvršćuju spužve, alge i komadiće koralja na svoje oklopne ploče, stvarajući promjenjivu kamuflažu koja se razvija kako rastu. Taj živi oklop pomaže im u zaštiti od grabežljivaca tijekom njihovog životnog vijeka koji može trajati desetljećima. Broj 1. Kolosalna lignja. Kolosalna lignja vlada ledenim vodama Južnog oceana prisutnošću koja je istovremeno zastrašujuća i zadivljujuća. Kraća, ali mnogo teža od divovske lignje, građena je poput dubokomorskog borca, naoružana rotirajućim kukama koje se mogu okrenuti punih 360 stupnjeva, prilagodbom kakva ne postoji nigdje drugdje u životinjskom carstvu. Ta okretna oružja omogućuju joj da se čvrsto usidri za plijen koji se opire u mraku goleme dubine. Njezine masivne oči hvataju ono malo svjetla koje postoji, otkrivajući oblike koji plutaju kroz antarktičke dubine. Budući da su opažanja živih primjeraka gotovo nepostojeća, svaki rijedak primjerak izvučen ribarskim brodovima pruža tek djelomičan pogled u njezin tajanstveni svijet.
Duboko more i dalje ostaje područje divova i zagonetki, gdje svako rijetko opažanje proširuje naše shvaćanje mogućnosti na zemlji. Ova stvorenja podsjećaju nas koliko je oceana još uvijek neistraženo. Ako su vas njihove priče fascinirale, podijelite svoje dojmove, pretplatite se za još otkrića i pridružite se budućim zaronima u nepoznato.